Lijep pozdrav poštovani gledatelji i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Brod kulture. Evo što smo pripremili. Kultura je na udaru koronavirusa i to već više od mjesec dana od prve zabrane okupljanja više od 100 osoba. Ministarstvo kulture odmah se uključilo u osiguravanje pomoći ovom sektoru. Na koji način? Odgovore daje ministrica kulture. Zatvorena kazališta, institucije iz udruge, slobodni umjetnici bez angažmana, propali projekti. Stvarnost je to koja iz dana u dan pogađa kulturni sektor u Hrvatskoj. Mi imamo 5 zaposlenika plus vanjske suradnike koji su žive od autorskih honorara. Bitno je da se održi to i da i oni opstanu, ne samo mi, nego svi koji se bave umjetnošću i kulturom. Ja se samo nadam da će ovo što prije završiti, da ćemo se mi što prije vratiti obavezama, iako je realno da je ova sezona kazališna gotova, da možemo najviše čekati jesen zapravo, jer ta će se sve opet pokrenuti, jer ja vjerujem da će ljudima biti, kad ovo sve stane malo i problematično, i biti u gužvi, u grupi. Mi ipak radimo predstave pa 100, 200, 500 ljudi, ovisno u kojoj dvorani. Tako da trebamo biti spremni na to da će tek od jeseni, ja mislim, ovo sve krenuti onako kako bi trebalo biti. Jedino što možemo je sad pričekati da to sve prođe, pa da pokušamo opet dalje u dobrom smjeru nastaviti. Kultura je na udaru koronavirusa od prve državne odluke o zabrani okupljanja. Ministarstvo kulture odmah se uključilo u osiguravanju pomoći ovom sektoru. Mi smo kao prvo odlučili i donijeli odluku o odgodi izvršenja obveza vezano uz sva programska sredstva koja smo osigurali i uplatili. Znači, osiguravamo za one projekte koji su odgođeni ili otkazani da se mogu isplatiti naknade i honorari, misleći u prvom redu na samostalne umjetnike, honorarce i freelancere. Obustavili smo reviziju priznavanja prava statusa samostalnih umjetnika. Osigurali smo da se na mjeru Hrvatskog zavoda za zapošljavanje mogu javiti i mali i srednji poduzetnici u kulturnom i kreativnom sektoru, ali i oni koji u kulturnom i kreativnom sektoru djelatnost obavljaju samostalno, znači i novinari i samostalni umjetnici, a koji su si sami regulirali status i sami si uplaćuju doprinose. Kao komplementarnu mjeru smo raspisali i javni poziv Ministarstva kulture za one umjetnike kojima država uplaćuje doprinose, tako da se i oni mogu javiti, naravno uz uvjet da dokažu da su zbog COVID-19 ostali bez angažmana, a u pripremi je za sve one umjetnike koji nisu, nažalost, obuhvaćeni ovim pozivom, priprema jednog ad hoc natječaja gdje ćemo programskim sredstvima pokušati honorirati sve one umjetnike i kulturne djelatnike koji danas svoje sadržaje dijele besplatno online. A poduzeli smo i jedan niz mjera koji se tiču medija, dakle u dogovoru s agencijom ubrzane su isplate Fonda za pluralizam medija, raspisat će se jedan ad hoc natječaj za novinare u agenciji, a isto tako ubrzavamo i evaluaciju ISF-ovog natječaja za medije zajednice, tako da i ta sredstva od 15 milijuna što prije dođu u medijski sektor. Kriza zbog koronavirusa i nedavni potres u Zagrebu zajedno su u kulturi u Hrvatskoj napravili štete koje će se sanirati vjerojatno mjesecima i godinama. Iz ministarstva poručuju, veliko je pitanje koliko će vremena proći dok se otvore zatvoreni prostori kulture gdje se okuplja veliki broj ljudi. Ja ću i kao u ovom trenutku predsjedavajuća vijeća ministara kulture zatražiti od Europske komisije da se napravi jedno brzo istraživanje o posljedicama i utjecaju te nove stvarnosti na kulturni i kreativni sektor, jer je velika odgovornost na svima nama da brzo nađemo odgovore i da omogućimo ljudima kojima je to jedini izvor prihoda i koji se profesionalno bave tom djelatnošću da i u izmijenjenim okolnostima
mogu od obavljanja te djelatnosti živjeti. Učeš naći uvijek dom, srce koje puca za to podržavamo, pozdravljamo kao ministrica se i zahvaljujem umjetnicima što su u ovim vremenima zapravo nisu zaboravili svoju publiku i odlučili su nesebično podijeliti sve te sadržaje online. Mi smo u Ministarstvu kulture napravili jednu točku na našim web stranicama Kultura online, gdje svaki dan zapravo dodajemo sve one sadržaje koji se objavljuju. Međutim, ne smijemo zaboraviti da to što danas umjetnici te sadržaje dijele besplatno, da oni u stvarnosti od toga žive, to su jedini izvori njihovih prihoda i zato je za nas važno da nađemo neki način da im to honoriramo, jer jednostavno, za razliku od nekih drugih, oni su od danas do sutra, kao što sam rekla, ostali bez bilo kakvih prihoda. Oni vrlo često ovise o prodaji ulaznica, o svojim predstavima, koncertima, nastupima, javnim čitanjima i sad je zapravo sve to zaustavljeno. U međuvremenu ministrica poziva sve da izdrže u ovo najzahtjevnije razdoblje u kulturi, te da umjesto otpuštanja koriste mjere potpore. Svima u kulturi poručuje, sigurni smo da će ova situacija, kakvu ne pamtimo u globalnim razmjerima, stvoriti nove modele komunikacije i suradnje, nove kulturne vrijednosti i novo zajedništvo, što će ostati trajnom vrijednošću i u budućim vremenima. Kad bi se moglo otputovati, kad bi se moglo sjesti na konja i otići zauvijek, ili neku staru lađu prevariti da nas odvede iz grada. Prijatelj bi ostavio prijatelja, mati bi ostavila djecu. Kuće bi se raspukle od suza onih koji ostaju, planine bi zazelenile od pjesme onih koji odlaze. Pa ne znam s kime bi htjela iščekati zoru. Sa onima koji plaću ili sa onima što pjevaju. Jer koji plaću polako će se utješiti, a koji pjevaju umorit će se pjesme. Ja nikada ne bih mogla otići, na konju ni na lađi, jer su mi onako već daleko svi koje htjedoh zadržati blizu. Jer nemam od koga da bježim i zato jer se plašim povratka. Ali kad bi se moglo otići zauvijek, i zaista otići s pjesmom, mislim da bih se rastajala dugo od mjesta na kojima sam plakala. I nikada ne bih zaboravila one koji su zbog mene bili bar malo radosni i praštali mi nasmiješeni. Bila je ovo Tanja Smoje, prvakinja Riječke drame s prigodnom Kad bi se moglo otputovati Vesne Parun. Iznimna mi je čast i zadovoljstvo reći da od večeras brod kulture uplovljava i u Rijeku. Naime, u okolnostima krize uzrokovane pandemijom koronavirusa, Riječko kazalište Ivana Plemenitog Zajca za svoju je publiku pokrenulo projekt pod nazivom Zajc uz vas. Unatoč tome što su sve kazališne i koncertne dvorane zatvorene, Riječani su odlučili upregnuti svu svoju kreativnost i pretočiti u ovaj online program. Svaki dan od petka 20. ožujka tako nude nove sadržaje putem kazališnog YouTube kanala te društvenih mreža i to po sljedećem rasporedu. Od 8 sati jutarnja selfie poezija koju govori jedan od glumaca hrvatske ili italijanske drame, zatim arija u podne koju izvodi solistica ili solist opernog ansambla, Zajčić za laku noć, baletna insomnija u kasnim večernjim
satima u 22 sata, a tu je i vremenska kapsula od 7. travnja, kada od 17 sati objavljuju online izložbu ili zapis umjetnika iz karantene, dok od 22 sata prikazuju jednu dramsku predstavu HNK Ivana Plemenitog Zajca. Na naš zahtjev, svi ravnatelji hrvatske, talijanske drame, opere i baleta dozvolili su emitiranje programa u našoj emisiji. Ciklus predstavljanja riječkog HNK otvaramo večeras u nastavku. Gledamo i slušamo tenora Aljaža Farazina, prvaka riječke opere, zatim baletnu umjetnicu Teuru Šin, prvaka drame Dražena Mikulića, te za kraj nacionalnu prvakinju riječke opere Kristinu Kolar. Pozdrav svima, ja sam Tea Rušin. Danas ću za vas odplesati varijaciju Terpsihore iz baleta Apollo Pulcinella. To je balet koji smo primjerno izveli prošle godine u 6. mjesecu, izvodit ćemo ga opet sljedeće sezone. Apollo je koreografirao Mahtaše, a Pulcinellu Giovanni Di Palma. Zabrala sam ovu varijaciju zbog toga što mi je jako, jako draga. To je bila, ajmo reći, neka moja prva glavnija uloga koja je bila u prvoj postavi, gdje sam bila u prvoj postavi. I Mahtam je bio prekrasan i jako mi je bilo lijepo raditi s njim. Ima jednu divnu energiju i cijeli taj proces mi je ostao u jako lijepom pamćenju. Nadam se da će se vama isto svidjeti i to je to. Operite ruke i to je to. Hvala.
Ko sam? Što sam? One što sanja mudre oči u maglama sivim. I ovaj život koji me proganja kao sa drugima usput živim. Po navici ljubim te i žalim zato što sam ljubio i prije. Kao da cigaretu palim o ljubavi, govorim i snijem. Draga moja, mila i dovijek. A u duši ništa, samo laži. Kad ugasnu strasti čovjeka, tu naravno istinu ne traži, zato moja duša i ne traži, ne ugasi plamen. Ti si moja breza koja seli, stvorena za druge, isto kao i za mene. Tko sam? Što sam? Ono što sanjarim. Modre oči zgasle su u mraku. I tebe sam ljubio, ne mari. Koji drugi? Usput. I tek tako. Thank you.
Dražena Filoševića brodska javnost zna kao dugogodišnjeg direktora poduzetničkog inkubatora te zaposlenika Razvojne agencije grada Slavonskog Broda. No, malo tko zna da mu je hobi i ljubav pisanje. Uz nekoliko objavljenih kratkih priča odlučio je objaviti svoj prvi povijesni roman. O njemu večeras razgovaramo s autorom. Evo, možda da se vratimo na sam početak. Kad ste uopće počeli pisati? Kako je zapravo pisateljstvo ušlo u vaš život? Pa evo, upravo ste, ja sam prilično kasno počeo pisati, međutim to je moja jedna želja od mladih dana. Praktično od osnovne škole sam želio napisati i pisati. I kako volim povijest, to je bio nekakav logičan slijed da počnem s povijesnim romanom. Međutim, to nije moj prvi uradak, ja sam počeo pisati kratke priče koje su bile relativno dobro zapažene u Hrvatskoj na natječajima za kratke priče i onda malo pomalo došlo je do realizacije romana čija prvo slovo, prva rečenica je napisana još 2013. godine, tako da je to malo potrajalo, evo, 6 godina, 2019. je izašao roman i to je trajalo, naravno nije to bilo u kontinuitetu pisano, pišem neko vrijeme, sam pisao, trebalo je puno literature, pošto je riječ o povijesnom romanu, trebalo je puno literature proučiti, sve to usuglasiti s radnjom, ispreplesti povijesne činjenice sa fikcijom, tako da je to trebalo vremena, naravno uz sve svoje privatne i poslovne obaveze trebalo uskladiti. Imao sam sreće u cijeloj toj priči što danas mladi i novi pisci nemaju. Relativno brzo sam našao izdavača. Evo, barem s te strane to je jedan bio korak koji me obradovao u cijeloj toj priči. Inače, danas jako teško naći izdavača. I evo, nakon 6 godina je to izašao roman prošlog ljeta 2019. godine. Evo, zanimljivo, odlučili ste se upustiti, da tako kažem, u avanturu proučavanja stvarne povijesti. Vjerujem da vam je onda i povijest nekako ljubav, zanimacija. Tako je, ja sam jedan, pretenciozno je možda reći povjesničar amater, ali čovjek koji voli povijest, od uvijek to mi je ono, jedan od najdražih predmeta u školi bio i uvijek sam volio takve teme, takve romane. I onda je jednostavno ova tema me zaintrigirala, gdje sam spojio dio hrvatske povijesti koja je neizostavno vezana sa središtem istočnog rimskog carstva, pogotovo u ovo doba o kojem se govori u romanu, i tako da gdje je eto jedna krimi priča stavljena u kontekst vrlo zanimljivih događanja u 11. stoljeću. Zanimljiv je naziv i zanimljiva godina, evo, možda da nam pojasnite. Pa da, inače godina je 1054. gdje sam siguran da većina ljudi zna da je to godina velikog crkvenog raskola, a Konstantinopol je mjesto gdje se to dogodilo. Jel? Međutim, to je jedna sama radnja, nije okosnica, odnosno sam taj događaj nije okosnica radnje, nego je okosnica je radnje rješavanje ubojstava koji se događaju, a glavni junak je mladi hrvatski velikaš koji je poslan po zadatku kao špijun hrvatskog kralja i gdje je to naravno uspješno razrješuje i dolazi do istine na kraju romana. Lijepo. Nećemo sigurno otkrivati radnju romana, ali možemo, evo, možda povijesne okolnosti 1054. Kako je to sve zajedno izgledalo prema onome što ste vi uspjeli proučiti? Dakle, to su godine i desetljeća velikih napetosti između istoka i zapada, gdje je nije se došlo do dogovora, da tako kažem, među crkvama, odnosno među moćnog patrijarha Konstantinopola, današnjeg Istambula, i pape. I oni su se naravno godinama, desetljećima su se ta dva mišljenja, dva suprotstavljena stava sukobljavali i onda jednostavno je puklo u jednom trenutku i došlo je do konačnog raskola koji, evo, svjedočimo tome i do danas je prisutan. Rekli ste, upacili ste jednu krimi priču, pa evo, nećemo otkrivati detalje, ali koliko je teško, recimo, evo, napraviti tu nekakvu dinamiku, održati čitatelja budnim, to je zapravo jedna ovako dosta teška zadaća za spisak. Pa slažem se, trebalo je tu puno čitanja, iščitavanja, provjere, korekcije teksta,
usuglašavanje radnje sa stvarnim događajima i paziti da se ne bi nešto, da tako kažem, tehnički pogrešilo. Na primjer, znamo dobro da je krumpir i paprika su stigli tek s Kolumbom, jel? Znači ne mogu se pojaviti u 11. stoljeću u Evropi i sli tako neke stvari, znači moralo se jako puno paziti da se te naoko sitnice ne previde i naravno bilo je tu puno korekcija prvobitnog teksta, dodavanja, izbacivanja. Tako da to, kažem, sve u svemu trebalo 6 godina i to je ono, jer je zahtjevna je to radnja i jednostavno je morao sam paziti, konzultirati puno dokumentacije, puno priručnika i evo, mislim da je sve u svemu ispala jedna zanimljiva priča koja će, ja vjerujem, da će naći svoje čitatelje među našim građanima. Nijednog projekta nema bez suradnika, pa evo, tko su najvažniji suradnici na vašem prvom projektu? Pa evo, ja sam, da tako kažem, naravno konzultirao prvo literaturu, a onda tu sam konzultirao i osobe koje su mi bliske, koje su mi mogle nešto reći, pa sam tu, evo, među prvima svoju suprugu koja je i profesorica i hrvatskog jezika i književnosti, pa sam nju konzultirao gdje mi je dala neke zanimljive opaske. Naravno, tu sam i svoju kumu, gospođu Branku Bašić, koja mi je jako puno pomogla i sa svojim savjetima, još neke bliske ljude koji su mi evo, omogućili da na kraju ovaj roman ugleda svjetlo dana. Spomenuli ste izdavača, tko je izdavač knjige? Da, izdavač je Despot Infinitus, izdavačka kuća iz Zagreba. Gospodin Zvonimir Despot je vlasnik izdavačke kuće, kolumnist Večernjeg lista, inače njegove kolumne možete čitati redovno. Tako da evo, njemu moram zahvaliti, jer on je odmah prepoznao da nešto ima u tome romanu i evo, kažem, ja sam imao sreću što sam vrlo brzo izdao, a to nije slučaj sa mnogim autorima Hrvatske. Evo, imali ste sreću da ste zapravo službenu promociju napravili baš onako u zadnji čas, rekla bih, prije koronavirusa. Kako je to izgledalo? Pa da, upravo kao da sam nešto osjetio da će se dogoditi. U zadnji trenutak, evo, uspjeli smo dogovoriti sa Galerijom umjetnina, sa gospođom Romanom Tekić, kojom zahvaljujem na prekrasnom prostoru. Zahvaljujem i evo, mladim brodskim umjetnicima koji su nastupili kako u ovome glumačkom dijelu, tako i glazbenom. Tako da je evo, bila jedna lijepa prezentacija u Galeriji Ružić i ja vjerujem da i ovaj razgovor koji vodimo i ta prezentacija da će doprinijeti da roman bude dostupan javnosti, odnosno da se ljudi upoznaju s njime i da ga pročitaju. Na kraju kraja može se i u gradskoj knjižnici brodskoj pronaći. Tako, eto, kažem, tko voli takvu literaturu, vjerojatno će biti zadovoljan. Sigurno vam je palo u nekom trenutku na pamet možda dobra radnja za nekakav film? Točno, da, to mi je, a neću reći da mi je bio motiv, naravno to je malo pretenciozno uopće, ali jednostavno nikad se ne zna, ne bih uopće o tome želio razmišljati, to je zaista pretenciozno govoriti o tome, ali ako pogledamo da se svi romani koji se ekraniziraju, oni se ekraniziraju sa nekim vremenskim odmakom 10-20 godina, pa možda se u nekoj budućnosti nađe nekakav redatelj ili scenarist kojem je ovo interesantno, pa možda i pretoči u nekakav film, seriju, ko zna, jel? Sigurno da sudjelovanje i rad na europskim projektima za grad Slavonski Brod, što vam je primarni posao, i pisanje i odlazak u povijest, fikciju, krim, milje, zapravo nemaju ništa zajedničko, ali vjerujem da je to na neki način i odmak od tog svakodnevnog što nas okružuje. Evo. Slažem se, upravo to, jer posao koji radim je sasvim u nekoj drugoj branši i
onda jednostavno mi pisanje i ovog romana i ovog nastavka, inače moram reći da je planirana trilogija, ovo bi bio kao prvi dio trilogije, sad upravo radim na drugom dijelu trilogije, te planirane, i upravo to mi je jedan odmor od ove poslovne stvarnosti, da malo se odmaknem od ovoga svijeta koji, evo vidite kakav je, sav turbulentan, dosta problematičan, i jednostavno da malo mi se um odmakne od svakodnevnih problema, da tako kažem. Za kraj, vjerujem da su evo do sada već brojni pročitali knjigu, pa evo možda kakve su prve reakcije? Pa naravno, meni je sad teško reći, odnosno ispalo bi da sam sebe hvalim, međutim, što god imam povratnih informacija, ljudi su jako zadovoljni, neki su baš oduševljeni, neki kažu da je dobro, ali uglavnom svi govore pozitivno. Ja, naravno, vjerojatno ima svakakvih mišljenja, ali one informacije koje su meni dostupne i na internetu i preko nekih drugih medija, društvenih mreža i osobno, jedna zanimljiva tema koja nije do sad obrađena i ljudima se to sviđa. Za kraj, evo samo mrvicu nam otkrite što se događa u drugom dijelu nastavak, vjerojatno priče iz prvoga. Tako je, znači trilogija planirana da obradi tri narodna vladara, najpoznatija hrvatska narodna vladara. U ovom prvom dijelu se događa radnje se događa za vrijeme Stjepana III. Dobroslava, to je znači otac našeg najpoznatijeg kralja, Petra Krešimira IV. Za vrijeme kojeg se radnje odvija u ovom nastavku, a treći dio trilogije će se odvijati za vrijeme vladavine Dmitra Zvonimira. Tako da u ovome nastavku će se glavni junak ovog prvog dijela će se uhvatiti u koštac sa nekim novim izazovima. Tu će biti sad, uglavnom radnja će se održavati u našim krajima, Hrvatska, Zadar, Split i tako dalje. Znači, neću ići u inozemstvo ovaj puta. Bilo je to sve u večerašnjem izdanju emisije Brod kulture. Budite s nama i iduće srijede. Doviđenja.